Danas smo u povodu Međunarodnog dana djece žrtava agresije, koji je 4. juni, napravili jedan događaj zaista hvale vrijedan. Naime, okupili smo skoro 400 prvačića, svršenih prvačića naših osnovnih škola i općina Travnik im je tim povodom kupila i poklonila knjige Bosanske basne, ali program koji je izveden, performans koji smo vidjeli, je bio divan. Djeca su bila sretna, vedra i zadovoljna. Ja mislim da u principu najljepši događaj koji može da se desi jeste izvući djetetu osmijeh na lice, a mi smo to danas uspjeli da uradimo. Nadam se da će ovakvi događaja biti više, a ujedno smo promovirali i knjigu. Na zadnjoj promociji knjige su također i naši privrednici uzeli učešće, kupili određeni dio knjiga i poklonili čitateljima, naravno omladini. I evo, ja i ovom prilikom pozivam da vršimo na taj način promociju knjiga, čitateljstva, a evo, sa moje desne strane nalazi se i bibliobus koji je Gradska biblioteka Travnik osposobila i gdje će doći u najudaljenije urlove naše općine sa pisanom riječi, sa knjigom, sa njenom vrijednošću, sa svim onim što ona znači. Ja se ovom prilikom zahvaljujem Gradskoj biblioteci Travnik na čelu sa njenim direktorom, docentom doktorom Dženanom Kosom, a jednako tako i magistru Tajku Ganču sa njegovom ekipom koja je upriličala ovaj kulturno-zabavni program. Ono što bih ja danas zapravo izdvojio jeste činjenica da su svi prvačići, učenici prvih razreda osnovnih škola, Travnik, svih osnovnih škola, svih područnih škola danas bili sa nama i da su svi uz podršku našeg načelnika besplatno dobili po knjigu Bosanske basne. Sve je nekako krenulo sa promocijom Karahasanovog romana U uvodu lebljenje, kada je jedan travnički privrednik kupio knjige i poklonio svima na promociji. Nekako smo sad imali promociju Meluna Envera Čolakovića. Opet su travnički privrednici odgovorili, kupili knjige, poklonili svima na promociji. Kad smo dogovarali organiziranje basne, najavili već kod nas na medijima, načelnik se javio sa željom da svoje djece općine Travnik, koja završavaju prvi razred, poklonili knjige. Mislim da je ovo jedna divna gesta i od strane načelnika i od strane travničkih privrednika, da evo, putem ili pomoću ili u saradnji sa Gradskom bibliotekom Travnik knjiga dođe do djece, do omladine, do publike, da zapravo knjigu stavimo na pravo mjesto. Stalno smo nekako prisutni sa različitim drugim medijima, sa reklamama možda koje štete, ali knjiga ne može štetiti. Dakle, knjiga je nešto što je trajno. Ovo djeci je knjiga ostati trajna uspomena. Sutra kad budu u srednjim školama, na fakultetima, uvijek će negdje u svojoj kući na nekoj polici naći ovu knjigu, sjeti sa ovog predivnog trenutka. Hvala u ime Gradske biblioteke Travnik svima koji su sudjelovali danas. I općini Travnik, Bošnjačkoj zajednici kulture Preporod Travnik, i Centru za kulturu Travnik, i naravno mojim uposlenicima bez kojih ovo sve ne bi bilo ovako kao što jeste. Zaista smo presretni. 390 učenika općine Travnik je danas bilo ispred Gradske biblioteke. Otvorena scena sada ima zapravo svoj pravi smisao. Hvala vama medijima koji nas pratite, bez kojih sad ovo ne bi došlo do svih Travničana koji nisu bili u prilici s nama, koji ne žive možda u ovom gradu trenutno. Dakle, hvala, zaista smo nekako presretni da smo ovu djecu imali danas tu.